Prvi sam pucao, znači, u starom gradu, iz automata, iz pištolja. I odmah ga tu, na licu mjesta ga ubijem, pred kućom svojom. Ja ležim s onim što je ukrao 2 metra drva i onog što je ubio 5 ljudi iz cijepa i kod drva. Razumiješ? I ti ležiš sa njim. Znači, čovjek je taj 5 ljudi ubio. Ovdje ne možeš unijeti pištolj, ko što možeš u Sarajevu unijeti pištolj. Znači, ovdje stražešnji reci i straži, pomozi, daj mi nešto unesi, dobit ćeš batine, bit će sankcionisan. Ma, ovdje znači lopova dobri. Znači, pravi lopovi, što idu vani šaner. Mi smo poznati po toj šaner, zaničani.